za lokalne izbore? Pa nešto malo se pregovara o tome, ali ja vjerujem da ćemo se dobro pripremiti za nadolazeće lokalne izbore. Što se tiče ovog rezultata, smatram da ja sam očekivala puno više, ali nažalost isto tako sam očekivala prolaznost i na suprotnoj strani iz razloga što razlika je za mene dosta velika, odnosno nije očekivana, nije realna i smatram da je nekako vrlo moguće, ajmo reći, iskonstruirana na neke druge načine. Isto tako kojem predsjedniku, već sam ja rekla oko toga, slijedi i također on je jedna vrsta režimskog predsjednika kojem naravno slijeduje i neredi na Kosovu prije pripremanja ulaska BiH u Evropsku uniju, u kojem sjedio red do 6 godina. Samim time on je režimski predsjednik u naravi, on izvršava samo volju nekakvi drugi ljudi. Zašto izlaznost mala? Zašto ljudi zapravo nisu izašli na izbore? Mislim, nije bio nekakav ružan dan. U čemu je problem? Zašto ljudi toliko apatični? Pa možemo reći da ljudi nisu izlazili što se tiče mala izlaznost kod nas, ali što se tiče predsjednika da je jako velika izlaznost, čak i malo nadnaravna, neočekivana za predsjednika, odnosno za Milanovića, ali da je kod nas podbacila ta izlaznost. Ne znam koji je problem sa apsolutno biračima i da li je uopće riječ o stvarnim biračima ili je riječ o nekim drugim vrsti birača. Ali nisu ga kaznili za stranci za lokalne izbore?